Htio bih sa tom danas podijeliti 2 savjeta kako biti bolje se osjećati sa trčanjem. Trčanje je fenomenalan način rekreacije, ima li boljeg načina, jednostavnijeg. Gotovo možemo započeti odmah čim izađemo iz kuće ili ureda, no taj trenutak najčešće je i onaj najteži, gdje se susrećemo sa motivacijom zapravo nešto započnemo. Pa evo, i danas ovih 2 savjeta neke ide prilog tome da lakše savladamo tu poteškoću. Prvi savjet tiče se posture trčanja. Zapravo svi želimo da se osjećamo dobro u trčanju, ali da nas izvana vide kako lijepo trčimo, kako smo uspravni. Pa to je moj prvi savjet dana, dakle uspravi se, malo izbaci ramena, lagano bradu prema prsima, da budeš visok ili visoka i pokušaj držati tu poziciju, tu posturu dok trčiš. Drugi savjet vezan je na ritam trčanja. Često, ako trčimo pogotovo na kraju dana, pod utiskom smo tih što nam se desilo tog dana i onda nam misli mogu lutati. Savjet je da se vratiš na ono zašto trčiš, na svoje trčanje, osluškuj disanje, osluškuj broj korake, budi u onom trenutku i uživaj u svojem trčanju. Evo ovih 2 savjeta ne samo da će ti poboljšati tvoje trčanje, nego ćeš se i sa time osjećati i dobro. Vidimo se na nekom od treninga i drž se!